Meni je dosta, ja idem jest. To tu. A vi ostanite minutu, dvije, tri pa vidite kako sam napravio. To tu. Pozdrav, drage moje kuharice i dragi moji kuhari i dobrodošli u još jednu epizodu Šefikove šeflje. Ajmo kuhat! A ništa, komentari u komentare, prijedlozi i pitanja također. Lajkajte, znate di stoji gumb. Svi vi koji još niste, molim vas pretplatite se na ovaj kanal ukoliko vam se sviđa. I što još drugo reći, idem ja ovo lijepo pojest. I to je to. Dobar tek vam do.